Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Na ovom kanalu se družimo od 2018. bome, s početka stidljivo, međutim pokazalo se da ovaj rad ima smisla i za to sam vam svima zahvalna, možda najviše mojim prvim pratiteljima, a možda još više svima koji su me poticali i koji su me podržavali, koji me potiču i podržavaju i dalje. Tako da svima od srca hvala. Na ovom kanalu razgovaramo o klaster B poremećajima i možda još više o tome kako ljudi koji su unutar klaster B-a, kako utječu, odnosno kako mogu utjecati na naše živote, te kako se educirati, kako biti spreman na sve uzurpacije, uznemiravanja i napade, te kako se nositi sa narcisima i sa drugima iz klaster B-a kada su nam iz nekog razloga neizbježni. Moj pristup je multidisciplinaran. Zašto? Zato što držim da mi kada gledamo parcijalno, mi vidimo parcijalnu sliku. To vam je kao kada zamislite recimo jedan predmet, recimo jednu kuglu koju osvijetlite. Kad ju osvijetlite samo s jedne strane, vi vidite samo tu stranu. I to ne znači, ona osvijetljena strana se vidi vrlo jasno i vrlo precizno, međutim, izostala je cijela slika. Tako da ja nekako nastojim osvijetliti problematiku sa svih strana, a kako bi slika bila što potpunija, te kako mi ne bismo ostajali zbunjeni. I namjerno kažem zbunjeni zato što zlo o kom pričamo. Znači, mi kad govorimo o klaster B-u, kad govorimo o narcisima, kad govorimo, znači, o cijelom spektru tih poremeća, mi suštinski govorimo o zlu. Mi suštinski govorimo o zlu, a zlo zbunjuje. Međutim, nemojte zaboraviti da što smo educiraniji, što imamo više spoznaja, mi smo mudriji i mi smo moćniji. I isto tako nemojte zaboraviti da naši jesu jači. Tako da nemojte stati na tom putu i hvala vam ako ste sa mnom na tom putu. A na ovom kanalu očekujte, kako velim, multidisciplinarno, očekujte, ma ja mislim prije svega filozofiju, ali svakako psihologiju, psihoterapiju, egzistencijalizam, bez njega ništa, sociologiju, religiju, ma čak i geostrategiju. Tako da, kažem, valja problematiku vidjeti iz svih kuteva kako bismo ju bolje znali. A što ju bolje znamo, mi smo spremniji i moćniji. Ne zaboravite, znanje je moć. I kad govorimo o znanju, često me znate pitati kako ja znam to što znam. Dopustite da odgovorim na način da ja znanje mogu zahvaliti mom daru postavljati pitanja i biti spremna na odgovore. I kad kažem dar, to znači da je to nešto što je meni darovano, što znači da nisam to samo ja, i to isto tako znači da naši jesu jači. Tako da, hvala vam puno, pretplatite se. Ako niste pretplaćeni, čitajte opise videa, čitajte obavijesti, tako da možete se povezati sa mnom, možete raditi sa mnom, edukacijski programi, individualne konzultacije, email konzultacije, grupne terapije, tako da slobodno mi se obratite. Svima vam se veselim. A do sljedećeg susreta, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!